Dobar dan, 18 sati i 50 minuta. Pratite centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Buran dan, politički dan. Vijesti dana. Nakon političkih dešavanja u zemlji, medijima se obratio hrvatski član predsjedništva. Pale su maske, ne postoji parlamentarna većina, kaže Čović. Izetbegović poručio, neću više sjediti sa Čovićem bez Radončića. Dodik sa Čovićem razgovarao telefonom o mehanizmu koordinacije i istakao svoje slaganje. Prirodno mu je da Srbi i Hrvati teže decentralizaciji Bosne i Hercegovine, pa i stvaranju trećeg entiteta. Erdoğan optužio sve Gulenove škole i nevladine organizacije, nazvao ih terorističkim i izdajničkim. Povodom aktuelnih političkih dešavanja u zemlji, preskonferenciju jutros u 11 sati u gradu na Neretvi održao je hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Dogovore je nemoguće zajednički provesti ako nema povjerenja, istakao je Čović. Kada je u pitanju njegov neodlazak na sastanak sa Izetbegovićem, koji se u utorak trebao održati u Konjicu, Čović je kazao kako termini oko sastanka nisu usaglašeni. Upitan postoji li parlamentarna većina u BH vlasti, Čović je odgovorio kako praktično ne postoji. Ne postoji, vrlo praktično ne postoji, jer ako imate partnere, logično ste i partneri dogovore i da imaju u svoj iznošenju različitosti mišljenja na kraju zajednički stav. Analizirajte odluke i na federalnom parlamentu posljednje vrijeme i na parlamentu Bosne i Hercegovine, vidjet ćete ta parlamentarna većina ide od sjednice do sjednice ili od točke dnevnog reda do točke dnevnog reda i to je ono što je porazno. Puno je maski palo u nedjelju, rekao i Čović, izrazio je mišljenje kako je na političkoj sceni svima isteklo vrijeme, te da se nakon pola mandata pita šta se uradilo. Sav posao je uzaludan ukoliko među nama nema povjerenja, kaže Čović. Postavljam ću ovako pitanje. Zamislite da sam ja sjeo kao predsjedatelj predsjedništva sa gospodinom Dodikom i dogovori isti dokument. Kako bi on bio dočekan u javnosti? Ipak Čović je siguran u europski put Bosne i Hercegovine, a po njegovom očekivanju već na idućoj sjednici Vijeća ministara bit će usvojen korigirani mehanizam koordinacije. Ja sam siguran, ako se na idućoj sjednici Vijeća ministara ili nekoj narednoj usvoji korigirani mehanizam koordinacije, da se ugradi u njega sve ovo što su do sad bile primjedbe, mi smo sve uvjete ispoštovali, mi imamo u 9. mjesecu pozitivno svjetlo, dolazi upitnik koji će nas opet natjerati da pun drugih stvari uradimo. Čović je također kazao kako nije dobio nikakvo pismo od Dodika, kako su prenijeli pojedini mediji, nego da su razgovarali telefonom. Gospodin Dodik nije uputio meni pismo, on me jučer zvao telefonom, ali jesu naši uredi komunicirali i ono što su mediji prenijeli danas, to piše u tom pismu i ja mislim da je on to pismo uputio sugovornicima koji su sjedili zajedno na sastanku. Također je odbacio navodne tvrdnje Izetbegovića kako je sve ovo vještačka kriza, te da se u pitanju kladionice iza kojih stoji HDZ. Znači, stvarno nema nikakvog utemeljenja i bojim se da neko na taj način samo želi odmaknuti od stvarnih problema. Naši stvarni problemi su i taj problem riješiti, ali kroz sustav, ne kroz volju jedne ili dvije osobe. Govoreći o izborima u Mostaru, Čović je kazao da ima osjećaj da je nekome stalo da se izbori u ovom gradu ne održe. A nakon što je u Mostaru Čović govorio i o izmjenama i dopunama mehanizma koordinacije, novinari su zatražili i reakciju predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića u njihovom matičnom uredu u Sarajevu. Spremni smo ispoštovati nadležnosti kantona, kazao je Izetbegović. Mi nismo uopšte ništa učinili na štetu kantona kada je u pitanju dogovor od prije par dana sa gospodinom Dodikom. Kad vidim taj papir, onda ću imati možda i precizniji dogovor. Ne znam šta se konkretno traži. Izetbegović se reflektirao i na Čovićevu rečenicu da nema parlamentarne većine. Sve je počelo sa pričom o kladionicama i po meni sa odugovlačenjem da se donese rješenje. Jer znate, kladionice zarade, vjerovali ne, više nego Telekom. Svakog mjeseca 100-150 miliona. I kad ne platite 15% raznih poreza, onda ste sačuvali nekih 15-20 miliona svakog mjeseca. Dakle, svako odugovlačenje u donošenju tog rješenja koje će biti donošeno gdje ćete u septembru, oktobru i tako dalje, znači za kladioničare i one koji podržavaju novih 15 miliona u džepu. Govoreći o pitanju kladionica, Izetbegović je rekao da će pravne države biti i u Bosni i Hercegovini. Pravne države i vladavine zakona bit će u Bosni i u Hercegovini. I to je sve što vam mogu danas kazati. Dakle, i u Bosni i u Hercegovini. I poreske uprave i federalne uprave, policije i tako dalje. Svuda će biti jednak tretman.
O svemu Izetbegović očekuje da lideri razgovaraju i sa predstavnikom koalicionog SBB-a. Mi smo trebali naravno sjesti sa gospodinom Radončićem i sa gospodinom Čovićem, ali gospodin Radončić je odsutan trenutačno, on je odsutan par dana odmora, čim se vrati sjećemo skup i nemam namjeru više sjeti sam sa gospodinom Čovićem. Mi smo u koaliciji sa SBB. Izetbegović smatra da će ova stvar biti riješena jer je po njegovim riječima stvoren virtuelni problem. Mislim da će nakon par dana ova stvar biti riješena. A zapravi sad jedan virtualan nanovo problem i onda će naravno kantoni eventualno biti pobrojani, a već jesu uključeni jer je rečeno da će biti uključeni i onda će se prihvatiti i tako će Bosna i Hercegovina da nastavi svoj put do, nažalost, neke nove krize koje će neko ponovo bez potrebe da proizvede. Izetbegović je poručio i da je pravo mjesto za raspravu o mehanizmu koordinacije Vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Stigla je reakcija iz Banja Luke. U intervju za Večernji list predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da nema ništa protiv uspostavljanja hrvatskog entiteta jer smatra da je sudbina Bosne i Hercegovine da se jasno organizuje treći entitet ili federalna jedinica i da Bosna i Hercegovina bude državna zajednica tri republike. Dodik je naglasio da podržava sve zahtjeve Hrvata i da je mehanizam koordinacije vrlo važan kakav je donesen sada jer je sasvim suprotan od koncepta centralizacije Bosne i Hercegovine, koji se svodio na to da se na nivou Bosne i Hercegovine gomilaju institucije koje će o svemu odlučivati. Nakon što je jučer OBN informitovao prilog u vezi sa eventualnim sukobom državnog ministra sigurnosti Dragana Mektića i glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine Gorana Salihovića, danas su iz ove institucije uputili i pismenu reakciju na navode ministra Mektića. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine neće dozvoliti bilo kome, pa ni ministru sigurnosti, da vrši pritisak radi donošenja tužilačkih odluka u svrhu nečije predizborne kampanje, jer u tome ne želimo sudjelovati. Tužilačke odluke u predmetima biće donesene onda kada se provedu sve potrebne istražne radnje i aktivnosti u interesu pravde i građana, a nikako u trenutku kada je to nekome politički potrebno. Ne želimo komentirati neistine i insinuacije koje je u medijima u protekla dva dana iznosio gospodin Mektić, koji je zbog svog nezakonitog miješanja u ingerencije policije i pravosuđa već izazvao reakcije struke i javnosti, a za iznesene laži i neistine koje se tiču glavnog tužitelja bit će pokrenut postupak po tužbi za klevetu. Komisija za sigurnost Skupštine kantona Sarajevo je na danas održanoj sjednici jednoglasno zaključkom inicirala pokretanje disciplinskog postupka protiv policijskog komesara Vahida Ćosića zbog davanja netočnih podataka te prikrivanja činjenica o načinu izvršenja službenih zadataka u slučaju Dženan Memić. Inicijativa će biti proslijeđena ministru unutrašnjih poslova kantona Sarajevo Vedranu Mulavdiću. A banjalučka policija i dalje traga za muškarcem koji je u subotu 4. juna ranio Ranka Lukića, biznismena i vlasnika firme Lukić Invest. Ispred njegove kuće u Njegoševoj ulici u naselju Nova Varoš utvrđuju se i motivi napada. Gledate snimak nadzornih kamera koje su zabilježile napad. MUP Republike Srpske danas je od građana zatražio pomoć pri pronalasku počinioca ovog napada. Inače, Lukić je ranije kazao da ne može ni da nasluti koga je ranio, a sav posao prepušta policiji i istražnim organima. Pored toga što se bavi biznisom, Lukić je član i gradskog odbora SNSD-a. U Americi je napadnut bračni par porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Napad se desio u njihovoj kući. Stojan Kupusović kaže da je taj dan bio sa suprugom u kući i krenuo je ka vratima kada je neko pokucao. Nakon što je otvorio vrata, gurnut je na zemlju, a na glavu mu je uperen pištolj. Napadači su njega i njegovu suprugu potom počeli udarati. Stojan kaže da su bila trojica napadača, sva trojica naoružana, te da su pretražili sve i odnijeli 1700 dolara koje su on i supruga stana imali u kući. Nadzorne kamere iz okolnih dvorišta snimile su napadače kako bježe nakon napada, a policija i dalje traga za njima. Ipak, ono što je najstrašnije svakako je da se cijela drama desila po danu, negdje oko podne.
U Londonu se jutro zdesio napad. Poginula je jedna američka državljanka, a napadač je duševno poremećena osoba, norveški državljanin porijeklom iz Somalije. Ne postoje dokazi o povezanosti ovog zločina sa terorizmom. Ove informacije rekao je policijski službenik Mark Rowley novinarima ispred sjedišta policije u centru Londona. Povrijeđene osobe su australskog, američkog, izraelskog i britanskog državljanstva. Policija Londona saopćila je da je napad bio spontan, te da su žrtve odabrane slučajno. U nastavku Vox Populi, Mimo, izvoli. Hvala lijepa, poštovanje dragi gledalci. Zavod zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo, tamo direktor odlučuje većini pitanja koji se tiču zapošljavanja i plata uposlenika, a samostalno donosi i odluku da li se oglas o zasnivanju radnog odnosa objavljuje u dnevnoj štampi ili ne. Revizori tvrde i to da je za posljedicu imalo značajno povećanje ukupnog broja zaposlenih u proteklom periodu, a čije upošljavanje vrši normalno direktor. Prema postojećim upravnim aktima zavoda nije trebao tražiti ničiju saglasnost u toku proteklih 5 godina, a broj uposlenih u ovoj instituciji u tom periodu se povećao za 37 osoba. Osnovica za obračun plata je 524 marke, što je ujedno i najniža plata koju ima higijenska radnica, dok direktor ima čak 9 puta veću platu. Pomoćnicima direktora određena je plata od 2726 maraka, a savjetnici su dobili nešto nižu platu od 2621 marke. Ovo ne uključuje druge naknade, poput naknada za članstvo u brojnim komisijama zavoda. Pored plata, uposlenicima i pravo na naknadu za stručno usavršavanje, što uključuje i studij za sticanje visoke stručne spreme te postdiplomski studij. U ovu svrhu potrošeno preko 20.000, od toga 8.000 i nešto potrošeno na stručnu edukaciju direktora za pohađanje diplomskog kursa, tačno operativnog zdravstvenog menadžmenta, koji provodi profesionalna organizacija ni manje ni više nego iz Austrije. Revizori navode da ovaj podatak nije potvrđen pravilima, a s obzirom na visinu nije ni opravdan. Zavod imao i visoke troškove za deficitarne specijalizacije zdravstvenih radnika uposlenih u zdravstvenih ustanovama u iznosu od 2 miliona 630 hiljada maraka. Revizori konstatovali da odobravanje sredstava za finansiranje novih specijalizacija u 2015. godini nije bilo transparentno, da je isto izvršeno bez saglasnosti Ministarstva zdravlja kantona i da tom i da zavod prilikom tog planiranja sredstva nije postupio u skladu sa Zakonom o zdravstvenoj zaštiti. Zapisnike sa sjednica upravnog odbora od februara 2014. do juna 2015. godine nije vodio uposlenik koji je raspoređen na te poslove, iako je zato dobivao platu kao i mjesečnu naknadu od 300 maraka, nego je u vrijeme tog članstva u timu za pripremu sjednica upravnog odbora umjesto njega zapisnik vodio neki drugi uposlenik po usmenom nalogu direktora. Može mu se. Također navode da, iako zavod ima značajan broj uposlenika, nedostaju uposlenici za 2 radna mjesta stručnih saradnika za kontrolu u okviru službe za medicinske poslove. U izvještaju se navodi da je ovo za posljedicu imalo znatno povećanje troškova lijekova. Revizori navode i da je 26. maja 2015. godine šef kabineta direktora potpisao 4 ugovora o radu o zasnivanju radnog odnosa na neodređeno vrijeme bez pismene ovlasti direktora. Upravljačkim tijelima, kao i raznim komisijama, isplate se vrše redovno, čak i kada nisu dostavljali nikakve izvještaje. Odnosno, nema dokaza rada, pa i onda kada nisu održavane nikakve sjednice. Odnosno, u mjesecima u kojima komisija uopšte nije radila. Naknade za rad u komisijama iznose od 300 do 500 maraka. Pored komisija, dokaze o obavljenom poslu nije morao dostaviti ni stručni konsultant zavoda sa kojim je ova institucija zaključila ugovor o djelu koji je produživan svaka 3 mjeseca, a dobijao je mjesečnu platu od 900 maraka. Revizori navode da je primijećen znatan porast troškova za naknade koje se daju tokom privremene spriječenosti za rad tokom bolesti, povrede ili drugih okolnosti. Oni su iznosili, ljudi moji, 6.313.270 maraka. U Zavodu zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo direktor odlučuje o svim, ili bar da kažem da budem fin, većini pitanja koji se tiču zapošljavanja i plata uposlenika. Može im se, koji kontroliše? Niko. Vraćamo se objenim prasme. Hvala Mimo. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti na spomen obilježju na šehidskom mezarju Kovačiju u Sarajevu i na mezarju prvog predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića,
počela je dvodnevna tradicionalna manifestacija Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2016. Ovogodišnja manifestacija 16. je po redu. Drugog dana na IGMANu će biti proučena hatma dova šehidima, služena misa zadušnica poginulim katolicima, pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine i MUPA Republike Bosne i Hercegovine i parastos pripadnicima Armije i MUPA pravoslavne vjere. Najveća vrijednost jeste upravo u tom aspektu narodno odbrambeno-oslobodilačke borbe koja je omogućila da se sačuva teritorijalni integritet, pravni suverenitet i u konačnici međunarodno pravni subjektivitet Bosne i Hercegovine kao nezavisne i suverene države. U Kninu se danas i sutra svečano obilježava Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branilaca i 21. godišnjica vojne akcije Oluja, a na centralnoj proslavi očekuje se oko 100.000 posjetilaca. U Kninu je danas održana i generalna proba uoči obilježavanja 21. godišnjice letom iznad tvrđave. U njoj su sudjelovali MIG-ovi, a svoju tačku izveli su i krila Oluje. Održan je i probni marš. Sa druge strane, u Bušijama kod Zemuna u organizaciji Vlada Republike Srpske i Srbije danas je obilježen Dan sjećanja na stradanje i progon Srba. Preko njih odajemo poštu i sjećamo se sa tugom i sjetom i svih 7.268 stradalih Srba u ratu 90-ih na području Hrvatske i bivše Republike Srpske Krajine. Bivša hrvatska ministrica vanjskih i europskih poslova Vesna Pusić odustala je od kandidature na mjesto glavnog sekretara UN-a. Odluku je objavila u vidu otvorenog pisma. Nakon prvog kruga izjašnjavanja u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda postalo je jasno da će izbor novog glavnog tajnika Ujedinjenih naroda ići u smjeru kandidata i same organizacije, osobe koja radi ili je radila u UN-u. Iako u Vijeću sigurnosti predstoji još nekoliko krugova izjašnjavanja prije konačnog izbora kandidata koji će biti predložen Općoj skupštini Ujedinjenih naroda, nakon prvog kruga izjašnjavanja smatram da moje šanse za izbor na ovu funkciju nisu realne. Iz tog razloga povlačim svoju kandidaturu za mjesto glavne tajnice Ujedinjenih naroda, te neću sudjelovati u daljnjim aktivnostima vezanim uz ovaj izbor. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan izjavio je danas u Ankari kako je teroristička organizacija FETÖ prevarila narod. Sud u Istanbulu izdao je nalog za hapšenje Gülen'a. Erdoğan se danas obratio na sastanku sa predsjednicima turskih trgovinskih komora i berzi, a sastanak je održan u predsjedničkoj palati u Ankari. Osvrnuvši se na pokušaj državnog udara 15. jula od terorističke organizacije FETÖ, Erdoğan je istakao da je 15. juli pokušaj ostavljanja naroda bez zastave, domovine i države, jer izdajnička mreža koja je to pokušala ne mari ni za zastavu, ni za domovinu, ni za državu. Prevarili su narod zloupotrebljavajući Boga, zloupotrebljavajući nauku, pljačkali su narod pod izgovorom dobrovoljnih priloga. Sada sve to izlazi na vidjelo, izaći će još i više. Nismo još stavili tačku, samo smo stavili zarez. Nastavljamo. Nema usporavanja, nema omekšavanja. Odlučno nastavljamo započeti proces. Ukazao je i na činjenicu da sve organizacije koje djeluju u okviru terorističke organizacije predstavljaju leglo terorizma. Svaka njihova škola, svaki njihov kurs, svaka kuća je leglo terorizma. Svaka njihova kompanija, NVO, fondacija je teroristička organizacija. Svi koji nastavljaju da svoje rečenice u vezi sa ovom izdajničkom strukturom i njenim pripadnicima počinju sa ali ipak, za mene znači da su njihova srca zajedno sa njima. Svaki novčić koji je poslat terorističkoj organizaciji FETÖ je metak stavljen u cijev koja će pucati u naš narod. Kako ne opraštamo onima koji pucaju na naš narod, nećemo oprostiti ni onima koji ih finansiraju. Ovome još dodajmo informaciju da je sud u Istanbulu izdao danas nalog za hapšenje islamskog lidera Fethullaha Gulena koji živi u izgnanstvu u Pensilvaniji, a koga Ankara optužuje za organizaciju puča u Turskoj. Za kraj vremenu sutra u Bosni i Hercegovini vruće i sunčano, padavine se u noći očekuju u većem dijelu Bosne osim u istočnim područjima. U Krajini je krajem dana moguća i grmljavina. Najniža jutarnja temperatura zraka između 13 i 18, a najviša dnevna temperatura zraka do 36 stepeni.
Pratili ste Oben Info u nastavku Oben Sport. Hvala za pažnju i doviđenja.